800 djece iz obitelji koji se nalaze u evidenciji Centra za socijalnu skrb i ove će godine dobiti božićne darove. Pozivnice su već poslane, a podjela koju će pratiti i prigodan program bit će održana u ponedjeljak 21. ovog mjeseca s početkom u 11 sati u maloj dvorani Gradski vrt. Svako će dijete dobiti 200 kuna na darovnoj kartici te poklon paket slatkoslanog programa u vrijednosti 100 kuna, za što je rebalansom proračuna osigurano 300 tisuća kuna. Kako bi se izbjegle gužve na ulasku u dvoranu, roditelji će na redomatu uzeti broj. Gradonačelnik Ivan Vrkić istaknuo je kako će potrebite darivati sve dok se ne steknu uvjeti da svaki građanin može od svoga rada za koji će biti adekvatno plaćen priuštiti sve potrebno za sebe i svoju obitelj. Projekt Postali smo Legosi postani i ti, čiji je nositelj Centar za nestalu i zlostavljanu djecu, dobit će svoj nastavak. Svrha mu je poboljšati položaj i uključenost mladih ljudi u zajednicu kroz promociju i aktivno bavljenje volonterskim radom, a ujedno omogućiti djeci s poremećajima u ponašanju potrebnu pomoć u svladavanju različitih prepreka tijekom odrastanja. Kao volonteri se mogu prijaviti svi mladi ljudi, posebice studenti humanističkog usmjerenja koji će proći dvodnevnu edukaciju prije rada s korisnicima koji dolaze iz Doma za odgoj djece i mladeži Osijek. Partneri centru na ovome su projektu Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti i spomenuti dom, a projekt financira Ministarstvo socijalne politike i mladih. Općina Antunovac počela je podjelu božićnica svim svojim umirovljenicima starijim od 55 godina koji su u invalidskoj ili starosnoj mirovini koja je manja od 3000 kuna. Ove godine 491 osoba je ostvarila pravo na božićnicu i to 200 kuna za umirovljenike s mirovinama do 1500 kuna, 150 za one s mirovinama od 1500 do 2500 kuna te 100 kuna za umirovljenike s mirovinama do 3000 kuna. Iz općinskog proračuna za božićnice će biti potrošeno više od 74 tisuće kuna koje će umirovljenici primiti ili na žiro račun ili ih preuzeti osobno. Osim podjele božićnica, organizirana je podjela božićnih kolačića za 110 osoba starije životne dobi kojih zbog nemoći, bolesti ili invaliditeta nisu u mogućnosti sami pripremiti. Betlehemsko svjetlo širi se ovih dana svijetom, a danas su ga izviđači donijeli u Osječku gradsku upravu. Radi se o plamenu koji se izvorno preuzima u špilju rođenja Isusova u Betlehemu, u kojoj neprekidno gori preko 1000 godina. Iz Betlehema izviđači svjetlo donose u Beč i dalje šire po zemljama Europe i svijeta, a toj tradiciji priključuju se i osječki izviđači. Njih je u gradskoj upravi dočekao gradonačelnik Ivan Vrkić, zahvalivši im što svjetlo pronose širom grada, naglasivši kako je ovo blagdansko vrijeme svjetlo svima potrebno da nas usmjeri istinskim životnim vrijednostima. Nakon najveće ovo sezonske pobjede protiv slovačkog prvaka Tatrana u Prešovu, rukometaši našičkog Nexa u posljednjem ovogodišnjem susretu regionalne SEHA lige dočekuju novosadsku Vojvodinu. U drugom kolu SEHA lige našičani su pobijedili Vojvodinu u Novom Sadu rezultatom 26-24, ali nitko u redovima Nexa ne očekuje laku zadaću protiv izravnog suparnika za osvajanje konačnog 6. mjesta posljednjeg koje vodi na završni turnir SEHA lige. Nexa je trenutno na polovičnom bodovnom učinku, sa po 6 pobjeda i poraza te 18 osvojenih bodova Nexa je 6, a Vojvodina s 11 bodova 7 na tablici. Večerašnji susret Nexa Vojvodina počinje u 19 sati u sportskoj dvorani Našičke osnovne škole Kralja Tomislava. Sutra nas očekuju slične vremenske prilike kao i danas. Za unutrašnje zemlje to znači još jedan oblačan i tmuran, nerijetko i maglovi dan. Uz maglu je mjestimice moguća i rosulja. U unutrašnjosti zemlje popodne će mjestimice biti umjerenog, jugozapadnog i južnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnju će se kretati između -4 i 2 Celzijeva stupnja, a u najtoplijem dijelu dana većinu kopnenih predjela očekuje između 1 i 6 Celzijevih stupnjeva.